Hrvatska za generacije, moto je HDZ-a u kampanji za izbore za Europski parlament koji će se održati 26. svibnja. Sama lista sastavljena je od osoba svih generacija, što je ističu u stranci bio i cilj. Hrvatski suverenitet, hrvatski interesi najbolje brane putem ljudi koji znaju, a ne koji viču, koji su populisti i gdje nema sadržaja. Mi smo na listu postavili ljude koji doista iza sebe imaju zavidne karijere i koji su se na svom poslu dokazali. I to držimo da je najbolji put da ostvarimo uspješnu Hrvatsku, Hrvatsku za sve generacije. HDZ je svoju listu za potrebe kampanje podijelio u dva tima, plavi i zeleni, koji su na isti dan započeli svoje kampanje u dva hrvatska grada. Plavi tim stigao je u Dubrovačko-neretvansku županiju, predvođen drugom na listi, Dubravkom Šujicom. Mislim da bolje nismo mogli izabrati i bolju simboliku nismo mogli poslati u javnost kao Hrvatska demokratska zajednica iz razloga što često govorimo na mladima svijet ostaje, a onda to samo tako govorimo, a to ne realiziramo. HDZ je imao dovoljno snage i sva tijela HDZ-a, naravno na prijedlog našeg predsjednika, su tako odlučila i imamo na listi vrlo mlade ljude, sposobne, nije im samo mladost vrlina, nego i sposobnost, njihova ekspertiza, njihove vještine, njihovo znanje i u tom smislu vjerujem da će i mladi ljudi prepoznati ovu našu listu i da će glasovati za HDZ kao što su uvijek glasovali ovdje u ovome gradu. Uz Šujicu jug Hrvatske obišlo je još petoro kandidata koji su s kampanjom krenuli iz Čilipa, polažući vijence za sve poginule u Domovinskom ratu, nakon čega su obišli zračnu luku, projekt uvelike financiran sredstvima iz europskih fondova. Sa simpatizerima su se družili i u Župi Dubrovačkoj. Prema anketama HDZ će zasigurno ostvariti očekivanih 5 mjesta u Europskom parlamentu, čemu se tvrde ne čude. Pa nije iznenađenje. Mislim da upravo je i ova konferencija pokazala, gdje se nismo bavili nekakvim floskulama, velikim riječima poput možda naših konkurenata, nego smo govorili o konkretnim projektima, konkretnim rezultatima. Znači ovdje u Dubrovniku, odnosno Dubrovačko-neretvanskoj županiji, to je 3,2 milijarde kuna težak projekt povezivanja južnog dijela Hrvatske sa ostatkom zemlje, znači Pelješki most i pristupne ceste. Tu je obnova i dogradnja Dubrovačke zračne luke, tu je studentski dom kojeg Dubrovnik do sad nije imao za 500 studenata, težak 150 milijuna kuna. To su sve rezultati koje imamo. Biti domaćin od početka kampanje čas, istaknuo je dubrovački gradonačelnik, kao i činjenicu da Dubrovnik ima svoju kandidatkinju. Ako je jedna županija profitirala, ako je jedan grad evo u posljednje vrijeme profitirao, to je bila Dubrovačko-neretvanska županija i evo posljednjih godinu i 8 mjeseci grad Dubrovnik. Žao mi je što grad Dubrovnik prije nije počeo koristiti europska sredstva, jer sam siguran da bi sam grad Dubrovnik povukao skoro pa milijardu kuna sredstava. Nije, međutim, radimo aktivno na budućim europskim projektima i siguran sam da ćemo imati koristi od budućeg obračunskog razdoblja koji počinje 2021. godine. Paralelno s kampanjom u Dubrovniku, drugi dio HDZ-ove liste, takozvani zeleni tim, danas je krenuo s istoka Hrvatske. Oni su krenuli iz Iloka, iz Vukovara, iz Vukovarsko-srijemske županije i oni će nastaviti prema Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Imat ćemo prigodu se s njima susresti dan pred dan županije, to jest 11. svibnja, kada će oni obići prije svega onaj dio naše županije koji nisu uspjeli zbog kratkog vremenskog razdoblja obići članovi plavog dijela, odnosno plavog tima. Tako da ćemo 11. svibnja krenuti iz Vele Luke preko Blata i Korčule, preko Pelješca, doći ćemo u Dubrovnik u tijeku poslijepodneva i onda bi u Dubrovniku održali završni skup za Dubrovačko-neretvansku županiju u večernjim satima 11. svibnja. Nakon Dubrovnika HDZ-ovi kandidati put su nastavili prema dolini Neretve gdje je održan središnji skup.